Dobar vam dan, poštovani uzvanici i gosti. Dan je grada Klanjca, dobro nam došli. Prijatelji ovoga grada, a njih na sreću Klanjec uistinu ima, često vole reći da su došli na ljubki događaj u ljubkome gradu. A s druge strane, mi vam Klanjčani često nismo tako dobrohotni prema njemu, usvojit ćemo svakodnevici ipak puno brže, jednostavnije i lakše primijetiti ono što nam nedostaje. Pa stoga nije zapravo ni malo loše naći sat ili dva u kojima je vrijeme za slavlje i u kojima se rezimira učinjeno jer nam se prečesto čini, ako nije onako lijepo, redom, pobrojano, da se nije ni dogodilo, a jeste. Pa onda nekako u trenutku proslave postanemo i mi sami svjesni ljubkosti gradića koji vas je i danas ponovno srdečno dočekao i u kojem se, to je sigurno, uvijek dragi gosti. Zato nam je posebno zadovoljstvo i ove godine pozdraviti župana Krapinsko-zagorske županije, gospodina Željka Kolara. Predsjednika Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost Hrvatskog sabora, saborskog zastupnika Sinišu Kaljaša Dovičića. S nama je i zamjenica župana gospođa Jasna Petek. Srdečno pozdravljamo župane prijateljskih općina iz Slovenije, gradonačelnice, gradonačelnike, načelnice i načelnike naših gradova i općina, njihove zamjenike i suradnike. Dobro nam došli. Pozdrav upućujemo i načelniku policijske uprave Krapinsko-zagorske, gospodinu Zvonimiru Petroviću. Srdečno pozdravljamo zapravo i vaše današnje domaćine, gradske vijećnike grada Klanjca. Jednako tako ravnateljice i ravnatelje, članici i članove uprava državnih i županijskih ustanova i društava, predstavnike gospodarstva i obrtništva, kulturnih, obrazovnih i drugih institucija, predstavnice i predstavnike gradskih ustanova, trgovačkih društava, naše župe, udruga, predstavnike medija i posebno dobitnike gradskih priznanja, i naše vatrogasce koji uz naš dan grada slave svog i našeg zaštitnika Svetog Proljena. Dobro nam došli. Dame i gospodo, svečanu sjednicu povodom Dana grada Klanjca otvorit će predsjednica gradskog vijeća, gospođa Mirjana Smirčić-Slovenec. Izvolite. Hvala lijepa, poštovani uzvanici, vijećnici, župane, gradonačelniče, saborski zastupniče, zamjenice župana, cijenjeni gosti, dame i gospodo, u ime vijećnica i vijećnika Gradskog vijeća grada Klanjca, kao i u svoje osobno, upućujem vam dobrodošlicu, srdečno vas pozdravljam i otvaram svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Klanjca. Klanjec je grad bogat povijesti, kulture, tradicije, evo, piše plemenitih ljudi, naravno, različitih manifestacija, događanja, aktivnosti, znamenitih Klanjčana i to ponosno čuvamo. Tome su naravno zaslužne brojne udruge i društva i njihovi članovi kojima ovim putem zahvaljujem na svemu što čine za naš grad, od različitih organiziranja, događanja, manifestacija do humanitarnih akcija i drugih aktivnosti. Ujedno, evo, pozivam da i dalje budu tako aktivni, da i dalje okupljaju brojne udruge, brojne nove članove koji će se na različite načine uključiti u doprinos svemu što čine naš grad boljim, bogatijim i jačim. Na ovoj sjednici i ovom prigodom kratko bi se osvrnula i na rad gradskog vijeća koji je u proteklom razdoblju bio usmjeren na razvoj našeg grada i na poboljšanje kvalitete života svih nas. Svi mi želimo da Klanjec bude mjesto u kojem se ljudi osjećaju dobrodošlima, u koje se mladi žele vratiti nakon završetka školovanja, te mjesto u kojem se stvara kvalitetna budućnost za sve nas. I ovom prigodom zahvaljujem svim vijećnicama i vijećnicima na radu, na idejama,
na predanosti, uvažavanju različitih stavova, zajedničkoj odgovornosti i tomu svjedoče i naše brojne odluke koje smo u zajedničkom interesu jednoglasno donijeli. Najsvečaniji dio ove sjednice bit će podjela godišnjih nagrada i priznanja i ovom putem u svoje osobno ime i u ime svih gradskih vijećnika im čestitam, naravno i u ime svih građana Klanjca i zahvaljujem što su svim ovim proteklim godinama svojim radom i uspjesima doprinijeli razvoju i promicali naš grad. Hvala vam lijepo i hvala svima koji su aktivni i koji će naravno to i postati. Hvala lijepo. Zahvaljujemo predsjednici, a sljedećih nekoliko minuta pratim vas filmom u produkciji Televizije Zapad, vodimo kroz naš grad i kroz još jednu izazovnu godinu. Iza nas je još jedna godina puna izazova u kojoj smo nastojali biti maksimalno odgovorni, ali i zadržati optimizam. Uz Dan grada Klanjca pogledajte kratki pregled najvažnijih projekata i gradskih aktivnosti. Program održavanja i izgradnje komunalne infrastrukture izvršen je u potpunosti kako je bio i planiran. Tako je u drugoj polovici 2022. godine završena izgradnja 440 metara nogostupa i oborinske odvodnje uz županijsku cestu Klanjec-Zaprešić u vrijednosti od 842 650 kuna, te ovom posljednjom fazom u Grebicama koju su uz grad Klanjec sufinancirali Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja te Županijska uprava za ceste Krapinsko-Zagorske županije, okončan ovaj važan gradski projekt. Uz financijsku potporu od 260 000 kuna Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, asfaltirano je 1845 metara nerazvrstanih cesta na području grada u ukupnoj vrijednosti od 933 930 kuna. Rekonstruirane su i obnovljene dionice, police Sinkovići, Gornje Gredice, Šoštari, Ledine, Predionička ulica, ulica Otona Ivekovića i Erdodijeva ulica, odvojak Tončić u Klanjcu, dok je u redovito održavanje komunalne infrastrukture utrošeno blizu 300 000 kuna. Izgrađeno je i suvremeno opremljeno ovog trenutka zasigurno najljepše dječje igralište na području grada Klanjca, koje se uz veliku suradnju osnovne škole Antuna Mihanovića smjestilo iznad školske zgrade područne škole u Lučevnici. Uređenje je sufinancirano u sklopu operacije 741, ulaganje u pokretanje, poboljšanje i proširenje lokalnih temeljnih usluga za ruralno stanovništvo, uključujući slobodno vrijeme i kulturne aktivnosti te povezanu infrastrukturu. Laga, Zagorje, Sudla. Uz neke nužne dodatne radove, vrijednost uređenja iznosila je oko 44 000 eura i nemjerljivo je zadovoljstvo vidjeti ga danas prepunom djece koja uživaju u zajedničkoj igri. Izgrađene su stepenice prema dolu Klanjičkom i gradskom groblju, nastavljeno je s radovima na uređenju spomen parka znamenitih Klančana, a povijesna jezgra Klanjca već je mjesecima veliko gradilište. Nakon ozbiljnih oštećenja na našim pojedinačnim kulturnim dobrima koja je uzrokovao petrinjski potres, na poziv za dodjelu bespovratnih financijskih sredstava za provedbu mjera zaštite kulturne baštine oštećene u seriji potresa SEP centru na području Sisačko-Moslavačke županije iz Fonda solidarnosti Europske unije, grad Klanjec uz suglasnost porezne uprave kao suvlasnika uspješno se prijavio te mu je za konstruktivnu obnovu prozore zgrade odobren iznos od 16 milijuna i 830.000 kuna. Ugovor o izvođenju građevinskih radova sklopljen je s građevinskom tvrtkom MDK, građevinar iz Velikog Trgovišća, koja je odabrana za ovaj iznimno vrijedan, ali i zahtjevan građevinski posao nakon provedenog postupka javnog nadmetanja. Vrijednost ugovora iznosi 11 milijuna 922.000 kuna s PDV-om, a rok za završetak radova je 30. lipnja 2023. godine. Projektnu dokumentaciju za konstruktivnu obnovu zgrade koja u arhitektonskom i urbanističkom smislu daje pečat izgledu zaštićene povijesne jezgre Klanjca izradio je projektni biro Nugrad d.o.o. iz Zagreba. U izradu dokumentacije potrebne za izvođenje radova uloženo je 383 750 kuna.
prije odobrenih sredstava iz Fonda solidarnosti, grad Klanjec vlastitim je sredstvima izveo radove hitne sanacije kako ne bi došlo do još većeg oštećenja zgrade, u suradnji s Croatia osiguranjem, saniranje dvorišnih zabatnih zid na adresi Trg Antuna Mihanovića 3, koji je prijetio urušavanjem. Zahtjevni radovi financirani iz Fonda solidarnosti izvode se i na konstruktivnoj obnovi župne crkve. Tehničku i administrativnu pomoć u prijavi za dodjelu bespovratnih sredstava Europske unije Klanječkoj župi pružio je naš kulturni centar, te je potpora odobrena u iznosu od 22 milijuna kuna, a početkom ove godine odobreno je iz Fonda solidarnosti i financiranje započetih radova na obnovi kapele Svetog Filipa i Jakova u iznosu većem od 530 tisuća eura. Prošlo ćemo godinu, nažalost, pamtiti i po nezapamćenoj tuči kakve u našem kraju nije bilo od zadnja tri desetljeća i koja je gotovo u potpunosti uništila vinograde i poljoprivredne nasade, poplavila podrume i ceste, aktivirala klizišta. Već 3. lipnja ministrica poljoprivrede Marija Vučković i župan Željko Kolar obišli su pogođena područja gdje su krenule procjene i prijave šteta. U proteklom je razdoblju grad redovito i uspješno izvršavao sve svoje obaveze. Brinuo je o osnovnim potrebama socijalno najgorženijih stanovnika, dodijelio učeničke i studentske pomoći, sufinancirao rad udruga, prijevoz učenika, podupirao izvan nastavne aktivnosti i produženi boravak u školi. Među rijetkim jedinicama lokalne samouprave, Klanjec financira i autobusni linijski prijevoz prema Zaprešiću. Povjerenstvo za izradu programa povećanja proizvodnje hrane i drva za ogrijev na području grada Klanjca započelo je s realizacijom inovativnog koncepta solidarne poljoprivrede i šumarstva. Kraj 2022. godine dočekali smo s 24 novorođenih malih stanovnika, nešto manje no godinu ranije, ali je zato početak ove godine obećavajući, kao što je obećavajuće i doseljavanje novih stanovnika, prvenstveno mladih obitelji s djecom na područje grada. Grad čine njegovi ljudi, a Klanjec je osobito prepoznatljiv po radu svojih udruga i kulturnjaka. Već su prošli dani grada nagovijestili postpandemijsko vrijeme, te se s danom udruga na trg vratila živost, a konačno su i lovci uspjeli pobijediti u kuharskom nadmetanju, što je svakako dobra najava za ovogodišnji susret u subotu popodne. Zahvala jeseni ponovno je svojim brojnim sadržajima privukla veliki broj posjetitelja. Uživali smo u još jednom klanječkom kulturnom ljetu. Osnovan je Krapinsko-zagorski ogranak Društva hrvatskih književnika. Udruga Korak po korak do zdravlja realizirala je vrijedan projekt podrške roditeljima i djeci s poremećajima iz spektra autizma, a osnovna škola svoj drugi Erasmus Plus projekt te dobila akreditaciju za buduće projekte. Dobrovoljno vatrogasno društvo Lučevica obilježilo je svoju 90. obljetnicu i to u novo uređenom vatrogasnom domu. Međuopćinsko udruženje obrtnika Klanjec proslavilo je svoju 50. kud 40. godišnjicu, a DVD Klanjec čak 135. uspješnog djelovanja. Nogometni klub Klanjec vratio se na svoj novo uređeni travnjak. Športsko društvo Novi Dvori i dalje promiče amaterski sport i volontiranje. Ribolovno društvo Sutva dalo je veliki obol organizaciji svjetskog prvenstva u lovu na pastrve, a streljački klub Predionica organizaciji prvog kupa grada Klanjca u samostrelu koji je okupio ponajbolje hrvatske, ali i europske samostreličare. Prvi noćni pohod na Cesargradu za obilježavanje 450. obljetnice seljačke bune premašio je sva očekivanja, a planinarsko društvo Cesargrad još se jednom pokazalo izvrsnim organizatorom, pa je i ovogodišnja plaketa Krapinsko-zagorske županije došla u prave ruke. Veliko priznanje stiglo nam je i s izbora najboljih gradova u Hrvatskoj u organizaciji Jutarnjeg lista portala gradonačelnik.hr i agencije Ipsos, u kojoj se Klanjec po drugi put našao u finalu u kategoriji malih gradova koji su ostvarili najveći napredak u kvaliteti života. Ovaj kratki rezime svakako je i obaveza i poticaj za budućnost. Ne bez razloga, grad Klanjec ima velika očekivanja i od nove EU omotnice do 2027. godine i proteklih se mjeseci intenzivno radi na pripremi novih projekata za očekivane natječaje, o čemu ćemo više reći gradonačelnik Zlatko Brlek. Kolege, župani, gradonačelnici, gradonačelnice, načelnice, načelnici, cijenjeni Klančani, načelniče policijske uprave, pate, frajo, ja vas sve skupa, dragi sugrađani, a prije svega ne mogu zaboraviti niti vatrogasce, sve skupa najsrdačnije pozdravljam i
u ime cijele gradske uprave i u svoje osobno ime i zaželim vam dobrodošlicu na današnji grad. Ono što smo napravili protekle godine vidjeli ste na ovom kratkom filmiću, a ja ću probati reći par riječi što planiramo u ovoj godini. To je svega prije svega završiti radove koji su sufinancirani iz Fonda solidarnosti, a koji su nastali kao posljedica potresa. Znači, imamo u gradu trenutno 5 gradilišta, uz Brozovu zgradu koja je najveća, imamo 2 klizišta i 2 ceste i ukupna investicija je 2.600.000 €. Također do kraja godine mislimo završiti sve radove koje su sukladno našem programu komunalnih izgradnje i komunalnog održavanja komunalne infrastrukture koje vidjeli ovdje u gradu. To ćemo u drugoj polovici, jer zaista u ovom vremenu, u prvoj polovici do kraja 6. mjeseca nije moguće dobiti niti jednog izvođača koji bi se mogao prihvatiti bilo kakvih drugih poslova. Ono što također nam je velika želja i što ćemo do kraja godine probati napraviti, to je izraditi projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju ovog našeg Trga Mira, znači u skladu sa novim europskim Bauhausom, a to znači i zeleno održivo i energetski samoodrživo, a prvenstveno da bude on služi prvenstveno našim sugrađanima i da bude našim sugrađanima ugodno boraviti na njemu, što je dosta komplicirano, jer uz ustanove i gradski i županijski dom zdravlja i policijsku stanicu sve druge zgrade privatne, odnosno zgrade za stanovanje, to je dosta zahtjevan zadatak jer treba složiti i novu kompletnu prometnu infrastrukturu na ovom dijelu. Pokrenuti moramo također izradu projektne dokumentacije za izradu, odnosno za projekt nogostupa koji smo u županijsku cestu koji ide od Lučenice prema Rakovcu. Pokločiti staze na novom dijelu našeg planinskog groblja, sufinancirati kao i do sada udruge sportskih klubova, sufinancirati naš dječji vrtić, raznim mjerama poticati razvoj obrtništva, poduzetništva i prije svega OPG-ova na našem području. I ono što nam posebno fali u ovom trenutku, to je potaknuti izgradnju stanova na području grada Planica, jer stanova u ovom trenutku na području grada zaista nema. I svaki koji eventualno i dođe na tržište, vrlo brzo se praktički kroz dan, dva je prodan. Iznajmljivanje koje za iznajmljivanje to ide malo, ovako ja bih rekao teže, ali kad se tiče prodaje, to u ovom trenutku iste jako dobro i mislim da to na tom dijelu moramo napraviti više, kao i pomoći mladim obiteljima koji kupe prvu nekretninu na području grada Planica, a grad Planic izaberu za mjesto stalnog boravka na neki način je pomoći. I ono što je možda želja već dugo vremena mnogih Plančana je to da probamo do kraja godine zajedno se nadam sa županijom otkupiti rodnu kuću Antuna Augustinčića. Da bi sve to planove mogli ostvariti, moramo premostiti neke prepreke koje nam zaista stoje na tom putu, a to je prije svega prometna izoliranost, ja bih rekao, odnosno slaba prometna povezanost i sa gradom Zagrebom, a i sa ostatkom županije. Na tom dijelu moramo više raditi. Mi u ovom trenutku prema Zagrebu, odnosno Zaprešiću, sufinanciramo linijski prevoz da bi uopće neko mogao voziti prema Zagrebu, odnosno da naši sugrađani mogu obavljati neke poslove koje trebaju u Zagrebu i neki moraju ići i na posao u Zagrebu, jer Klanjec ovaj dio puno više gravitira i prema Zagrebu nego prema ostatku od županije. Druga veliki problem je sve veća dnevna migracija radne snage u susjednu Sloveniju. To je normalno, tamo su veće plaće, međutim to ostavlja traga na našim gradskim, odnosno općinskim
proračunima i to je jedan veliki problem koji mi po jedinice lokalne samouprave zaista ne možemo riješiti. Budući, evo, ja ću reći da naša vlada, na velika zvona, programira ili propagira ravnomjeran razvoj čitave naše države, a svjedoci smo, ja bih rekao, na ovom području našem, pogotovo nešto sasvim suprotno. To vam je najbolji primjer naša Kumrovička pruga, koja je još vlada na svojoj sjednici u Krapini 2019. godine donesla odluku da se ide s tom prugom u rekonstrukciju, odnosno obnovu. I ja prije svega tu zahvaljujem svim načelnicima i načelnicama sa područja ovog dijela od Savskog Marofa, Marije Gorice, Dubravice, Kraljevca, Zagorskih sela, Kumrovca, kao i kolegama županima sa suprotne strane, Bržica, Bistrica, Opsotli i Početrtak, koji su zaista zainteresirani za taj dio. Međutim, evo ja vam moram reći da do današnjeg dana u sve napore od stotine pisama i svega što smo i razgovora koje smo obavljali od strane vlade po tom pitanju nije napravljeno ali apsolutno ništa, nije čak niti razgovor sa Slovencima obavljen. I još jedna stvar koja možda je sad zadnjih dana došla do malo u javnost, a to je novi zakon o izmjena poreznog zakona, koji je, evo, ja bih rekao na sreću, opet ide na račun jedinica lokalne samouprave, odnosno na naš račun, jer ćemo opet ostati sigurno bez većeg dijela prihoda. Vlada, doduše, u ovom vremenu jeste, prihodi su se nešto povećali nama jedinicama lokalne samouprave, to je zaista dobra, na neki način, zasluga vlade, povećali su se i plaće i povećali su se i na neki način mirovine. Međutim, niko neće spomenuti da se od tih 6 godina naše troškovi života su povećali bar 150%. Sva ova povećanja nisu zaista dovoljna. Evo, kao gradonačelnik, u ime svoje ime i u ime svih zaposlenika grada i svih gradskih ustanova, a siguran sam, kao što je bilo do sada, svih gradskih vijećnika, da ćemo maksimalan napor da sve svoje planove zacrtane ostvarimo u narednom periodu, bez obzira na sve što će se događati sa našim financijama. Čestitke svim danas nagrađenim koji će danas primiti zaslužena priznanja za svoj rad koji su radili u proteklom periodu na cjelokupnom području u gradu Klanjcu. Čestitam svim stanovnicima grada Klanjca, čestitam Dan grada, zaštitnika Svetog Florijana, a iste čestitke idu i prema vatrogascima, jer slavimo našeg zajedničkog zaštitnika Svetog Florijana. Prirodno. Zahvaljujemo gradonačelnika, poštovane dame i gospodo, na našoj gradskoj svečanosti slijedi trenutak koji pripada našim sugrađanima i suradnicima koji su ovogodišnji dobitnici javnih gradskih priznanja koja se dodjeljuju odlukom gradskog vijeća i gradonačelnika grada Klanjca i zbog kojih se ovaj grad i zove gradom. Odlukom gradonačelnika zahvalnica grada Klanjca dodjeljuje se za izvrsne sportske rezultate Karli Bartolović, hrvatskoj reprezentativki, dvostrukoj juniorskoj prvakinji Hrvatske i dvostrukoj svjetskoj juniorskoj viceprvakinji, koja je nakon odličnog nastupa u finalu svjetskog kupa 2022. postala treća samostreličarka svijeta.
Zahvalnica grada Klanjca za doprinos razvoju društvenog života dodjeljuje se Miri Petek za dugogodišnju nesebičnu volontersku potporu u organizaciji klanjačkih, kulturnih i turističkih manifestacija i desetljeća predanog rada u KUD-u Anton Mihanović. Svojim osobnim primjerom i svojom osobitom kreativnošću godinama pokazuje kako je doprinos pojedinca nemjerljivo bogatstvo za svaku zajednicu. Najmlađa dobitnica zahvalnice grada Klanjca je Petra Petek, izvrsna i vrlo svestrana učenica 5. razreda osnovne škole Antona Mihanovića i ovogodišnja županijska pobjednica na natjecanju iz matematike. Želimo je da ostane tako uporna i marljiva, ali i da u svom školovanju, usvajanju novih znanja i traganju za svojim interesima uživa i ostane radosna djevojčica kakvu poznajemo. Zahvalnica grada Klanjca dodjeljuje se Mariji Prekratić. Naša će Marija uskoro zamijeniti svoj ured i dugogodišnji posao referenta za financije i proračun u jedinstvenom upravnom odjelu grada Klanjca zasluženom mirovinom. Njezina stručnost, preciznost, brzina, efikasnost, ali i strpljivost, razumijevanje i nesebičnost nedostajat će svakome od nas koji je u njoj imao uvijek pouzdanu i omiljenu suradnicu. Zahvalnica ove godine ide u ruke Mirjane Štih, inicijatorice, osnivačice i dugogodišnje predsjednice ekološke udruge Japica, koja ne odustaje od upornog rada na osvješćivanju naših sugrađana o važnosti zaštite okoliša, a ekokvizovima i drugim aktivnostima odgaja naše male sugrađane u odgovorne građane našeg ljubkog grada. Povelja grada Klanjca dodjeljuje se doktorici znanosti Marini Krpan-Smiljanec, dobitnici nagrade djelatnik Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu za 2022. godinu. U svojoj bogatoj karijeri bila je i dugogodišnja ravnateljica gradske knjižnice i čitaonice Anton Mihanović Klanjec, a dobar dio danas poznatih podataka iz klanjičke povijesti, osobito iz 19. i početka 20. stoljeća, zahvaljujemo upravo istraživanjima doktorice znanosti Krpan Smiljanec. Objavila je 2 knjige kratkih priča vezanih uz naš grad, priče ispod Cesargrada i Cesargradska šaputanja, te je autorica tekstova za više slikovnica koje su također inspirirane Klanjcem. Kada je naša današnja predsjednica gradskog vijeća prvi put zakoračila u tek otvoreni dječji vrtić u Klanjcu, dočekale su je raširene ruke naših teta, Biserke Kušanić i Stele Mlinarić. Za više od 40 godina predanog odgovornog i profesionalnog rada u odgojiteljskoj struci, ali prvenstveno nesebične ljubavi, brižnosti, podrške, obrisanih suza i svakodnevnih osmijeha za generacije i generacije Klančanki i Klančana, koji su od njih naučili najvažnije stvari u životu, naše su tete dobitnice ovogodišnje povelje grada Klanjca. U svetkovinu Svetotvorija na zaštitnika vatrogasaca plaketa grada Klanjca dodjeljuje se Ivici Hrbudu, članu DVD-a Klanjec 1976. godine, ali i dugogodišnjem predsjedniku i tajniku vatrogasne zajednice grada Klanjca, uvijek spremnom podmetnuti svoja leđa za dobru i efikasnu organizaciju vatrogasnih događanja. Riječ je o nemjerljivom broju sati slobodnog vremena i gotovo pola stoljeća života poklonjenog vatrogastvu te plemenitoj ljudskoj djelatnosti. Kad u Klanjcu nešto trebate, čućete jednu vrlo jednostavnu rečenicu koju svi razumiju. Imaš to kod Slovenca. Dobitnik plakete grada Klanjca ove godine je i Dejan Slovenec, koji je od 2007. do danas stvorio respektabilan obiteljski trgovački obrt. Višestruko nagrađivani obrtnik, aktivni je član Međuopćinskog udruženja obrtnika Klanjec i njegovog upravnog odbora, ali i motokluba Sokol. Neupitan je njegov doprinos razvoju obrtništva u našem kraju, ali jednako tako i društvenom životu u gradu.
Zamolila bih sada gradonačelnika Zlatka Brleka i predsjednicu gradskog vijeća Mirjanu Simčić Slovenec da uruče priznanja ovogodišnjim pobjednicima. Odlukom gradonačelnika grada Klanca, kao što ste i vidjeli na početku ovog malog kratkog filmića, zakonicu će primiti Karla Bartolović. Gospođa Mira Petek. Dobitnice zahvalnice, učenice naše škole, Petra Petek. Gospođa Mirjana Štih. Odlukom gradskog vijeća ovogodišnja pobjeda grada Klanca dodjeljuje se doktorici znanosti Marini Krpac-Smiljanec. Dobitnica ovogodišnjeg javnog priznanja grada Klanca je gospođa Marija Prekratić. Sigurna sam da u dvorani ima puno onih koji su postali odrasli ljudi u međuvremenu koji će rado zapljeskati dobitnicama povelje grada Klanca, gospođi Biserki Kušanić i gospođi Steli Mlinarić. Dok se tete slikaju, beba nam je malo ovoga se oglasila. Plaketa grada Klanca ove godine ide u ruke gospodine Ivice Hrbuda. Thank you.
i dobitnik plakete grada Klanca, gospodin Dejan Slovenec. Još jedni veliki pjesom, a gospodine Ivicu, gospodine Ivicu ćemo moliti da nam dođe malo tu bliže, ovoga, i eto, neću reći najstariji, neću dopunicu, ali, ovoga, evo, da nam se zahvalite. Evo, hvala lijepa, hvala onima koji su me predložili, koji su primijetili, evo, da vidim svoje zasluge. Uobičajeno je da svaka nagrada potakne i za daljnji još kvalitetniji rad. Evo, pa u ime svih nagrađenih večer da ćemo se i dalje truditi za unapređenje našeg rada. Još vam svima zahvaljujem. Izuzetno nam je zadovoljstvo što su uz dan grada Klanca s nama na svečanoj sjednici gradskog vijeća i uvijek naši dragi gosti. Gospođe i gospodo, obratit će vam se sada u ime zadarskih gradova i općina koje s nama slave naš dan, gradonačelnik Pregrade, gospodin Marko Bešlina. Poštovana predsjednice gradskog vijeća sa vijećnicima i vijećnicama, poštovani gradonačelniče, župane, saborski zastupniče, uvaženi gosti i uzvanici, prijatelji grada Klanca, drage Klančanke i Klančani, izuzetno mi je drago da vas trebamo pozdraviti u svoje osobno ime, ali ispred prisutnih kolega, načelnika, gradonačelnika, načelnica, gradonačelnica iz Krapinsko-zagorske županije i naravno čestitati vam dan grada, čestitati i blagdan Svetoga Florijana svim vatrogascima i vatrogaskinjama koji danas slave. I ovdje piše da je Klanjec mali grad velikih plemenitih ljudi. Ja se baš ne bih složio da je on mali grad jer ne možemo veličinu grada sigurno mjeriti po broju stanovnika ili po njegovoj površini, nego moramo upravo mjeriti po ovome što je u nastavku teksta. Po kulturi, tradiciji, velikih ljudi, velikim ljudima koji ovdje uistinu u Klanjcu, u cijelom kraju, u Klanjičkom kraju ne nedostaje i očito je ovaj idilični krajolik u kojem žive dolina rijeke Sutle bila velika inspiracija kroz povijest brojnim znanstvenicima, umjetnicima, političarima koji su stvarali našu povijest, bili uvijek osjetljivi na svaku nepravdu, radili jedan otpor prema okupatoru, ali evo, to je sve nekako nasljeđe koje ima ovaj grad i stvarno kad prođete njegovim ulicama možete osjetiti kako to gospođa Snježana sjajno zna reći povijest jednu koju ovdje odiše. A naravno danas pred lokalnom samoupravom su neki novi izazovi, sve ovo što smo danas ovdje vidjeli, ulaganje od komunalne infrastrukture, podrške udrugama su važni za razvoj i za ono što je možda najvažnija stvar koju trebamo danas napraviti, a to je da ljudi ostanu ovdje živjeti na ovim našim područjima i to ne možemo sami napraviti. Možemo mi iz naših sredstava, koji su nažalost sve manji i manji, ako to uspoređujemo sa troškovima koji su porasli, kao što je to dobro gradonačelnik detektirao, ulagati. Međutim, ne znam kako je nekakva strateška promišljenja od strane države, pa reći ću i Europske unije, da danas 80% novca koje ulažemo u javne
investicije u Republici Hrvatskoj dolaze upravo iz Europske unije. Dakle, država je samo tu jedan posrednik koji bi trebalo što bolje ta sredstva raspodijeliti. Trebali bi ih raspodijeliti ondje gdje ima potencijala, a gospodarskog potencijala sigurno ima na ovim našim područjima, i trebali bi uzeti u obzir nekakve karakteristike koje su ovdje. Činjenica je da imamo konfiguraciju terena kako imamo, da imamo stanovništvo koje živi gotovo na cjelokupnom tom terenu, nije slučajno smo jedno najvišće, ne zapravo najvišće na sjevernom području u Republici Hrvatskoj, i znači trebali bi te stvari uzeti u obzir i sigurno dobiti jedan poseban status da se možemo razvijeti, jer smo znali, jer smo zapravo pokazali da znamo ta sredstva jako dobro iskoristiti i da i znamo iskoristiti za prave stvari i da nismo podložni bilo kakvoj korupciji kad to radimo, što nije baš slučaj u nekim drugim dijelovima našeg grada. Tako da evo, želim zapravo gradonačelniku i cijeloj njegovoj ekipi da ustraju na svim projektima koje su pripremili, iskustva imaju i siguran sam da će biti uspješni i dalje u njima. Naravno, koristim priliku da čestitam svima nagrađenima, Klanjec je uistinu i grad osvoji velikih ljudi, ali grad i sjajnih udruga koji ovdje rade na jednom društvenom životu, koji je ovdje razvijen, i nastaviti samo tako dalje, vi ste onako jedno srce i duša ovoga grada. Evo, još jedan put čestitke za dan grada i živjelo. Hvala lijepo. Zahvaljujemo gospodinu Vešligaju, dame i gospodo, na našoj svečanosti. Obratit će nam se sada i predsjednik Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost Hrvatskog sabora, gospodin Siniša Hajdaš Dončić. Dobar dan svima, dragi svi. Prije svega čestitam lovcima koji su pobijedili na kulinarskom natjecanju po prvi puta. Naravno da prošle godine, naravno, čestitam i vatrogascima, dakle, njihov dan. Kao i svim stanovnicima grada Klanjca, dakle, dan grada, čestitam i gradskoj upravi. Čestitam i gradonačelniku, koji je zapravo, ono, na sreću, nažalost, spori komunalni redar grada, kao i većina vatrogascima i načelnika koji ovdje sjedite. Sreća ili nesreća da Zagreb nema neke veće ili velike gradove koji imaju strukturiranu gradsku upravu ili općinsku upravu, tako da u 99,9% slučajeva zapravo gradonačelnica, da je problem ispravan, zapravo rade većinu poslova. To je i naporno, ali dok još postoji onaj plamičak, plamene zore, dok postoji onaj entuzijazam, do tog trenutka zapravo i gradovi funkcioniraju. E sad, zašto Klanjca, zašto ovaj natpis mali grad velikih i plemenitih ljudi? To bi zapravo podsjetilo na jednu anegdotu iz 80. godina 20. stoljeća koja mi je ispričala pravnuka. A ja kao svaki pravunuk, znači pravunuk perdijašice, prvo naučio kartić šnapsa, onda sam naučio pisati brojiti i tako dalje, zapravo broj sam znao znači šnapsa. I ja na meni, kad prvi put zapravo čujem za Klanjac, vjela da mene, ti znaš da sam ja bila u reštu u Klanjcu ili ti u zatvoru za druge kolegice koje ne razumiju, tako kažem, ovaj tajnik. Sve kad nisi bila u Klanjcu, vratite zemlju. Veli, stvarno, koncem 30. godina zbog verbalnog delikta, bitno kojeg verbalnog delikta, veli kao, pjevali smo vrti i pjesmu, nije ubit Stjepan Radić, već je ubit kralj, Ljotićevci, glave gore, neko zemlje vrak. Dakle, u Didaskalijama, Dimitrije Ljotić je bio ministar pravoslavlja Kralja Jugoslavije, čisto da nemam povijesni I sad, zašto kažem da je grad, mali grad, velikih plemenitih ljudi, veli da nikad ljepšo u životu nije bilo. Veli, svi lokalni ljudi su joj davali hranu, piće, da se odmorila apertije i od svega. Tako da ovaj povijesni pregled priče o Klanjcu, malo grada, velikih ljudi, zapravo ima i danas onaj DNK koji postoje u zajednici. I tako, generalno, svima ćeš jednom čestitati dan grada, zaželit ću prijatelju Vrleku puno privatnih i poslovnih uspjeha i da ove investicije koje si najavio da zajedno s gradskom upravom realiziraš ove sljedeće godine. Hvala vam lijepo. Zahvaljujemo i ja ću naravno ovaj štiklec zapisati. I na kraju, poštovane gospođe i gospodo, na svečanoj sjednici povodom dana grada Klanjca, župan Krapinsko-zagorske županije, gospodin Željko Kolar. Dobar dan
dan svima, dobrodošli u moj rodni grad, sve vas lijepo pozdravim u svoje osobno ime, u ime svoje zamjenice Jasne Petek. I eto imamo novi turistički proizvod. To vam je uvrešten u klanicu, do duše imamo samo dva kreveta, pa molim načelnika policijske uprave Petrovića i voditelja policijske postaje Petrovića da povećaju kapacitete kako bi nama slano osvijece. Ipak je Siniša predsjednik odbora za nacionalnu sigurnost. Uvijek je naravno najljepše i najteže reći doma neke pametno, jer te ljudi svi poznaju, da to ne reći ništa, ne reći ništa muljeti. Prije svega čestitke svim nagrađenima i moram bi paziti da nekoga ne izostavim, ali sjede u istom redu, mi se čini i Slovenec, i Ivek, i Mala Bartolovička, i Biba, i Stela, i Mrva, i Marina, i moja draga financijašica, i mala Petikica, i to je zapravo snaga grada. Imate ljude koji, mlade koji su pametni, ambiciozni, vredni i prodorni, i s druge strane ekipu koja je uporna, koja godinama se žrtvuje, radi, da bi u gradu bili što bolji uvjeti za rad i život. I to je vrlo jednostavan recept, samo treba imati takve ljude. I mi za sebe čak niti ne govorimo da smo grad, nego govorimo da smo gradići. I upravo zbog razloga broja porasta stanovnika, ali sve ostalo što je vezano za grad, jesmo grad sa tvrdim onim G. I to je ono što nas na neki način obilježava. Ovdje je vrlo ugodno zaživjeti, ali imamo tri stvari koje moramo riješiti općenito svi zajedno. Prije svega to je demografija. Ima nas sve manje u svim gradovima i općinama. Ja kad putujem u Hrvatskom, teško objasnim ljudima da grad Zabok nema više od 10.000 stanovnika. S obzirom na grad, na prometno središte, na institucije, na srednje škole, tri fakultet, koliko ljudi gravitira dolazi tamo na posao, teško objašnjavam ljudima da nema grad Zabok više od 10.000 stanovnika. I to je nešto gdje po vertikali od vlade, sabora, županije, gradova i općina, kroz mjere koje su vezane za demografsku politiku moramo napraviti iskorak da nam se ne bi dogodio grad bez ljudi. To je prva stvar. Druga stvar je prometna povezanost gdje ćemo kolege načelnici, gradonačelnici zajedno sa županijama koji su sada po novom zakonu i europskoj direktivi dobili upravljanje mrežom linija, očigledno svi zajedno moraju zavući ruku u džep i izvaditi dodatna sredstva da osiguramo javno linijski prevoz, jer moramo osigurati ljudima dolazak i odlazak na posao, djeci odlazak i dolazak u školu i škole. To je jednostavno naša zadaća na koju je očigledno ovim novim zakonom opet prebačena priča na nas. I treće, biti spremni zajedno sa našim gospodarstvom dignuti plaće. Jer moji dragi prijatelji i kolege županije iz Slovenije su imali taj problem odlaska u Austriju, ljudi raditi za veću plaću, uz granicu. Sada mi imamo taj problem kad se otvorili su granice, dobili smo Schengen, dobili smo istu valutu, za 10-15 minuta vožnje dobite 600-800 eura veću plaću i naravno ljudski je da čovjek ide tamo, njemu je bolje. Tako da ja pozdravljam odluku Vlade Republike Hrvatske da ide u povećanje plaće. Međutim, ne na teret lokalne samouprave. Jer regionalna samouprava nije ovdje uključena, a lokalna jeste. I sad se postavlja pitanje da smo imali u Klanicu prije 20 godina kad smo išli na referendum da donesemo odluku o uvođenju prireza, koji je bio prvenstveno za izgradnju sportske dvorane i drugi puta na referendum da možemo dalje taj novac trošiti za razvoj infrastrukture. I da danas grad Klanic ima jaču infrastrukturu nego recimo dijelovi grada Zagreba. I da li smo mi naše ljude kasnili sa time ili smo ih nagradili. Tako da trebamo otvoriti tu raspravu argumentirano, mirno, staloženo jer smo svi zajedno partneri. I svima je isti cilj,
da stvorimo što bolje uvjete ljudima da mogu ostati na ovim područjima. Jer to je ključ. Svi gradimo, svi radimo, svi razvijamo infrastrukturu, netko više, netko manje, netko ima više kapaciteta, manje kapaciteta. Sigurno da smo u ovih 30 godina stvorili ljudski kapital. Imamo razvojne agencije, unutra su izuzetno kvalitetni ljudi koji mogu se odazvati na bilo koji zadatak, isprojektirati, izmisliti projekat, prijaviti se na natječaj, provesti ga, raditi pregled i ocjenu. Međutim, moramo voditi brigu o zapošljavanju i zadržavanju ljudi ovdje. Zlatko je rekao oko željeznice i odluke vlade, mislim, prvo je jasan stav. Mi ne ulažemo u željeznice. Osim na europske koridore, to je otprilike 25-30%, ostalo ne možemo niti održavati. S obzirom da u financijskoj omotnici niti mehanizmu jedna izvodna sredstva, jedna mogućnost, ja o tome sam razgovarao jučer sa ministrom Butkovićom i kreditno zaduženje preko Svjetske banke za obnovu i razvoj, ali preduvjet je, a mi to govorimo već 10 godina, dogovor sa našim prijateljima iz Slovenije, imali smo podršku misije, valjda prvoga ko župana s druge strane sutla da se ide u taj projekat, i ministar Počivalšek i Hajdužak je bio još ministar, razgovarali su na tu temu. Nažalost, službene pregovore nismo pokrenuli. I naravno da onda imamo tih nekoliko slijepih cijela u prevozu koji stvaraju određeni. U svakom slučaju, izazovi koji su pred nama, s obzirom na kvalitetu i znanje ljudi, su sigurno ti koji možemo svi zajednički riješiti. Čestitka vatrogascima na njihovom danu. Drago mi je što sve češće se spominje one riječi da je vatrogastvo način života u Krapinsko-zagorskoj županiji, i kad je prošli kroz naše općine i gradove, nema ni jedne kuće u Klanjcu u ovoj 135. godišnjoj povijesti, a da barem netko nije bio član vatrogasnog društva. To nema nitko i odavno već vatrogasci ne gasi samo požar, nego djeluje na svim ostalim elementarnim nepogodama koje se događaju. I na kraju ću završiti sa hrvatskim braniteljima. Mi danas obilježavamo 30 godina grada, 30 godina županije i ovo. Mi danas u miru ne bi mogli razgovarati o projektima, o povlačenju sredstava iz europskih fondova da nije bilo hrvatskih branitelja, koji su na početku spriječili agresiju na Republiku Hrvatsku, a nakon toga je oslobodili teritorij. I oni su napravili temelj da mi danas možemo u miru se razvijati, da možemo otvarati dječje vrtiće. Sirena se značila je kraj govora. Još jedan put čestitka povodom dana grada i hvala vam svima što ste došli u moj grad. Zahvaljujemo Željku, a u našem ljubkom gradiću ili gradu, nadamo se na ljubkom događaju, preostalo nam je još samo malo dobre glazbe. U posljednje vrijeme lijepu glazbenu priču koju promiču naš kraj, naše Zagorje, i to od Kumrovca pa sve do Dubrovnika, priča naša Klapa Vrh s voditeljem Danielom Divićem. Danas, između ostalog, slušamo na kraju svečane sjednice i njihovu autorsku skladbu Moje Zagorje, a sigurni smo da su nam odebrali još nešto lijepo i srcobrano. Klapa Vrh. Oh.
Tu je moj,
Klapi Brka, gospođe i gospode, dragi gosti i sugrađani, svečanu sjednicu povodom Dana grada Klanjca zatvorit će predsjednica gradskog vijeća Mirjana Smičić-Slovenac. Poštovane dame i gospodo, svima vama ovdje u dvorani, svim žiteljima grada Klanjca, u ime vijećnica i vijećnika Gradskog vijeća grada Klanjca, kao i svoje osobno ime, čestitam vam Dan grada. Posebnu čestitku upućujem vatrogascima, svim vatrogasnim postrojbama i dobrovoljnim vatrogasnim društvima povodom njihova dana, blagdana Svetog Florijana. I isto tako sve vas ujedno pozivamo, s obzirom da nam je lijepo vrijeme u najavi, da se pridružite svim daljnjim aktivnostima, doista imamo bogat program, a ovu svečanu sjednicu zatvorila bih mišlju Klanjec moj grad, tak imam te rad. I mi vam još samo možemo reći da vam iskreno zahvaljujemo na vašem dolasku, da vas očekujemo u istom sastavu, u istom broju na idućoj svečanoj sjednici u Dan grada i pozivamo vas na jedno malo ugodno druženje uz domjenak ovdje u dvorani. Hvala vam.